Dobar dan svima, na inspektor Nikola ovdje i danas na pregled vam donosim Toyota RAV4 u executive opremi. Ovaj RAV je vrlo dobro opremljen, a možemo istaknuti prednja LED svjetla, prednja svjetla za maglu te prednje parking senzore. Imamo radar za adaptivni tempomat i upozorenje za sudar skriven ispod znaka, te isto tako aluminijski set naplataka, trenutačno na ljetnim gumama, u ok stanju, te uz vozilo dolazi još jedan set sa zimskim gumama. Iza imamo tonirana stakla, gore nosače krova, keyless ulazak i izlazak iz vozila te paljenje, stražnja LED svjetla, stražnje parking senzore, naravno kuku za vuču vozila te kameru za parkiranje. S obzirom na kilometražu i godište, vozilo je u odličnom stanju, a naravno vlak smo provjerili sa mjeračem vlaka. Trenutačno je kod prvog vlasnika, te je servisirano isključivo u ovlaštenom servisu i posjeduje digitalnu servisnu, a od oštećenja u pravilu ne možemo navesti ništa osim manjih estetskih jednotočkica na stražnjim vratima, klasika od gradskog parkinga i slično. Vrlo, vrlo slabo primjetno udubljenje na prednjem blatobranu na samoj liniji, te jedno jednako slabo primjetno na A stupu. Ostatak vozila činom u dobrom stanju uz par manjih stvarčica za polirati na lijevim vratima. Interijer također vrlo dobar, imamo stražnji naslon za ruku, isto tako i prednji. Prednja sjedala podesiva po visini, a vozačevo električno, multifunkcionalni kožni volan sa adaptivnim tempomatom, naravno automatska svjetla, elektronski podesivi te preklopivi retrovizori, sva četiri električna podizača stakala. Možemo upaliti vozilo odmah. Vozilo smo naravno pregledali i dijagnostičkim uređajem, te nisu primijećeni nikakvi problemi. Gore nam se nalazi dodirni ekran, multimedijalni sustav. Niže automatska dvoznoska klima, te ispod nje komande za grijanje prednjih sjedala. Vrlo, vrlo uredno stanje vozila, definitivno za preporuku. A ovaj RAV4 vas od danas čeka na Neostar platformi. Naravno, dolazi uz naše 12-mjesečno jamstvo. Pardon, 6-mjesečno jamstvo dvogodišta vozila. Te vas mi dočekujemo na probnoj vožnji da vam ga bolje pokažemo. Hvala vam i lijepi pozdrav.